Naš vijek će proći, otvorit će se arhivi i sve što je bilo skriveno od nas, sve što u povijesti od laži živi, pokazat će svijetu i slavu i užas. Bogova raznih potamnit će lik, koliko bijede skrivao je vijek, ali taj što je bio zaista velik, ostaće velik zauvijek.